Pa vi sigurno dio nije glasao za takvu politiku, to je činjenica, međutim to vidite prema anketama da on ima relativno visoku podršku. Mislim da ta podrška proizlazi iz toga što kada se radi o napadima na Plenkovića HDZ, on vrlo direktno komunicira, nekad izvan okvira ono, nekakve političke komunikacije koja je uvriježena ili javne komunikacije koja je uvriježena. Međutim, s obzirom na činjenicu da 70% ljudi u ovoj zemlji smatra da zemlja ide u krivom smjeru, da 70% ljudi smatra da vlada radi loše, Plenkovićeva vlada, napadi na Plenkovića njemu naravno doprinose određenoj popularnosti. Što se tiče, dakle mi se sa nekim njegovim tezama slažemo, sa nekim tezama se ne slažemo, to smo već prije rekli, po pitanju Bosne i Hercegovine i vanjske politike u tom dijelu se evidentno slažemo, kao što se nismo ni slagali po pitanju kulture sjećanja, oko Srebrenice i tako dalje. Gospođo Benčić, vidite li vi možda Milanovića kao nekoga da bi u budućnosti, toj političkoj budućnosti mogao povezati SDP i Most? Most je neprestano nekako na liniji s Milanovićem, a SDP se teško emancipira od svog predsjednika. Nekad se istječe da se možda boje i da mnoge stvari rade kako on želi, kako ne bi možda bili na njegovoj meti. Vidite li vi Milanovića kao nekog kreatora takve neke koalicije u budućnosti? Pa gledajte, ja ne komentiram dakle odnose u drugim strankama, niti kakve oni odnose prema bilo kome. Ja mogu reći dakle na razini naše stranke i našeg saborskog kluba na kraju krajeva da dakle mi nismo ničime vezani ni prema bilo kojoj niti stranci niti prema predsjedniku. Vi znate da on nije bio niti naš kandidat. Dakle, mi nismo imali uopće kandidata na predsjedničkim izborima i time, dakle, se ne osjećamo vezano, možda neke stranke da, mi ne. I kada se slažemo, kažemo da se slažemo, kad se ne slažemo, kažemo da se ne slažemo, kao i sa bilo kojim drugim političkim akterom. Dakle, tu nikakve razlike nema, a šta će, da li će SDP ovako ili onako, ili MOST ovako ili onako, to je njihova stvar. Vi dobro